slušate Geopolitički objektiv podcast. Ja sam vaš voditelj, Davor Dijanović. Pozdrav svima, slušate 11. epizodu podcasta Geopolitički objektiv. Danas u podcastu imamo nakon nekog vremena novoga gosta. Razgovaramo sa Ivanom Dadićem, rekao bih osebujnom osobnošću. Ivan je naime pomorac, završio je Pomorski fakultet u Splitu, ali je i kovač. No, Ivana smo pozvali u podcast zbog jednog drugog razloga. Naime, on je jedan od u Hrvatskoj ponajboljih poznavatelja lika i djela engleskog filozofa i književnika Chestertona. Ivane, zahvaljujem na gostovanju u podcastu. Hvala vam što ste me pozvali. Krenimo redom. Kada si se prvi put zainteresirao za književno djelo Chestertona i što te je privuklo prema njemu? To je bilo možda prije negdje 7 godina i bila je akcija u Verbuma na knjigu Vječni čovjek od Chestertona i kupio sam je jer je bila na popustu. I lagano sam je počeo čitat i baš sam se u to vrijeme bavio ono, apologetikom, proučavao sam debate i sve me to nekako ispunjavalo jednom gorčinom i nekom nemoći prema protivnicima kršćanske ideje, ali onda je nastupio Chesterton i njegov smijeh, njegove ideje, njegova poniznost, njegov poseban način argumentiranja i njegovi paradoksi i to me baš osvojilo. I onda od tada sam počeo druge knjige čitati, proučavati, naručivati njegove biografije i prevoditi njegove eseje. I eto, sad sam tu. Evo, nedavno si u jednom prikazu za časopis Obnova, da ga malo reklamiramo, napisao kako je Chesterton bio gromada u fizičkom smislu, ali da proučavajući njegov život i njegova djela, dolazimo do zaključka da je bio bedem i u istom smislu u kojemu su mnogi sveci u trenucima naviranja krivovjera i zabluda također bili bedemi protiv krivovjera. Dakle, što je ono što je po tebi Chestertona činilo bedemom i na duhovnom, a ne samo na fizičkom planu? Pa često je općenito mnoge zablude koje su tek nicale u njegovo doba, a koje su danas došle do potpunog izražaja, odmah prepozna. I kad danas mi čitamo njega, imam osjećaj da su te stvari kao jučer bile napisane. Njegovi eseji se bave baš tim klicama koje danas mi ubiremo te otrovne plodove. I njegova kritika, šta ja znam, eugenike, moralnog relativizma, razvoda i tako dalje, i danas na mjestu, jer se ništa nije praktički promijenilo. Možda još i aktualnije. Da, je, točno to. Ne znam, kad je eugenika, na primjer, kucala na vrata engleskog parlamenta, Chesterton je bio jedan od rijetkih koji se usprotivio njoj, koji je otvoreno govorio protiv nje. Jer eugenika je tada bila neka ideologija cijelog znanstvenog svijeta. Da, modi što se kaže. Tako je, i to je bilo nešto neupitno, to se nije smjelo propitivati. I on je odmah shvatio šta tu ne valja i bio protiv. I ona su ga prozivali ludim i nazadnim i tako dalje. I ovi, a zna se u biti ovi, gdje je eugenika ono vodila. Što se tiče razvoda, kad je to bilo, počelo biti uvođeno tako na široka vrata, on je jednostavno kazao da će lak razvod rezultirati olakim brakom, što danas vidimo isto tako, vrlo je, ono, jasno je kad percepcija braka kao nečeg vječnog uopće ne postoji, nego ono, dosadno ti jamuća. Nikad više razvod brakova. I Chesterton, ono što ću kazati, je u biti kao i prijašnji sveci, i kao svetac što radi općenito, davao ljudima i govorio ljudima ne ono što oni žele čuti, nego ono što trebaju čuti. Jer svetac je protuotrov za otrovno društvo. On donosi ono čega društvu manjka često. Ne znam, kad je kršćanstvo postalo dosta kruto i hladno, na svoj vrstan način naravno, i formalističko, Sveti Franjo Asiški je donio opet toplinu kršćanske ljubavi onim najmanjim, onim siromasima. I nije on sada nešto u biti novo donio, nego je ono staro opet razvio što je bilo zamrlo, što je bilo zakopano. Da. Ili ne znam, kad je Sveti Toma Akvinski u to doba, kad je, ne znam, prijetila su razna nerazumna krivovjera, praznovjerja i ono dobro od stare poganske misli se pokušavalo uništiti kroz Avoresa, kroz razne krivovjerce, ostale i tako dalje.
Onda je došao Sveti Toma i donio razuman sustav obrane kršćanske misli. I eto, tako je jedan način Chesterton. Eto, Franjino doba manjkalo iskreno življenja kršćanstva, Franjo je svojim primjerom to pokaza. U doba Toma Akvinskoga manjkalo je doslovno ono razuma i sustavne obrane misli, Toma je cijeli svoj život posvetio tome. A Chesterton je u dobu kada je manjkalo zdravog razuma i manjkalo je poniznosti, ono, pogotovo poniznosti, a Chesterton je iskrio od te obje ono, vrline, on je to kroz svoj novinarski dar i svoje pisanje dijelio ljudima i pokušavao plemeniti svijet oko sebe. Da njega se naziva apostolom zdravog razuma. On je zapravo upravo sa tim karakteristikama i zaslužio takvu jednu laskavu kvalifikaciju. Upravo to. Znači, kako je njegovom dobu manjkalo zdravog razuma, znači to je bilo materialističko doba u kojem se mislilo da, evo, Chesterton je baš to rekao, ukloni nad iz nadprirodnog i neće ti, kao što oni misle, ostati prirodno, nego će se sve pretvoriti u neprirodno. Ono, čovjek se vraća u ono staro poganstvo, jer čovjek bez Boga ne može živjeti, on će učiniti božanstvo nečim drugim, on će, ne znam, učiniti, ne znam, novac, moć, ono, ne znam, bilo što, on će to pretvoriti u božanstvo. Opet će početi štovati ono krivo. Ono. Zato bolje da drži se sa nekom mišlju da je nadprirodno uvijek tu ono što je doista prirodno. Ono. Ili što ja znam, govorio je da ljudi koji nemaju vjere u Boga, nije istina da više ne vjeruju ništa, nego su skloni povjerovati u bilo što. I tako je često u biti donosio te neke paradokse. To danas inače najbolje vidimo u doba kada se na neki način govori protiv vjere, da niču koje kakve new age religije, kvazi, to je upravo to. Točno to, nijećemo Boga, nijećemo sve te institucije i tako dalje, onda vjerujemo u horoskop, ono, i, mislim, povjeriš u bilo što. I eto, često to je donosio, paradoks je bio, nije on nikad njega koristio da zadivi ljude tek tako, nego jednostavno paradoks je istina izokrenuta na glavačke. To je govor o dviju naizgled suprotnih stvari koje se nadopunjavaju, jer mi jednostavno ne možemo shvatiti cjelovitu istinu, jer mi smo ograničeni u ovom svijetu, a Bog je neograničen. I onda kroz paradokse, kroz te neke površinske suprotnosti, mi doživljamo kompletnu sliku. I zdrav čovjek, zdravo razuman čovjek, shvaća te suprotnosti, uzima ih i ide dalje. A ovi su razbili to na neke male sektore, i kako bih rekao, zapeli su, ono, taj razum na kraju postaje nerazuman, isto kao što nadnaravno postaje ne naravno, nego postaje ono neprirodno. Da, to je padalo samo da u razdoblju kada je proglašen kult razuma su se kasnije događala vrlo nerazumne stvari, od prvog i drugog svjetskog rata i tako dalje. I eugenike između same. Chesterton je inače kršten bio u anglikanskoj crkvi, dakle on nije bio katolik rođenjem i njegov put do katoličke vjere je bio dosta dug i jedan temeljit proces. U jednom razdoblju je Chesterton bio agnostik, nakon toga se ponovno vraća u anglikansku crkvu. Ti zapravo smatraš kako se razlog napuštanja anglikanske crkve, kao što se napisao u jednom radu, može opisati u dvije rečenice. Prva rečenica je ta da mi ne želimo, kako novine kažu, crkvu koja će se okretati sa svijetom, mi želimo crkvu koja će pokrenuti svijet. Evo, u kratkim crtama, kako je tekao taj proces njegova obraćenja? Pa ovako, dakle da, on je kršten po anglikanskom obredu u crkvi Svetog Jurja u Beaconsfieldu i on je kasnije kroz mladost napustio to, napustio je tu vjeru iz razloga što njegovi roditelji to uopće nisu praksirali i to je bilo ono nasljeđe. I on polako traži i upoznaje u debatnim klubovima razne ljude i među ostalog upoznaje svoju ženu koja je također bila Anglikanka i ona je to zapravo provodila u djelo i to njega impresioniralo strašno. I eto, onda je polako i dalje istraživao, upoznavao razne ljude, na primjer velečasni John O'Connor koji mu je kasnije poslužio kao uzor za velečasnog Browna, njegovog poznatog detektiva iz priča i a da naravno neću ni spominjati koliko tu sad ima poveznice sa Hilary Belokom, sa Vincentom McNabom, Ronaldom Knoxom i tako ti raznim katoličkim figurama, jer zašto je taj proces Chesterton Knox izvali tandem,
Zašto je taj proces bio tako dugotrajan i spor? Jer on je ono, trebalo je doslovno desetljeća da se on obrati. Upravo zato što je on bio jako iskren i nije niti jedan kamen ostavio neprevrnutim. Svaku stvar, svaki dio vjere on je proučava. I polako je dolazio k tome. Baš njegovo obraćenje je bilo jako, jako zrelo. Nije bio neki ono iznenadni, ono, ala Sveti Pavao, ono, da odjednom se prosvijedio. Nije bilo emocionalno, nego razumsko. Tako je, tako je. A je li se njegova žena na kraju obratila? Je, ona je 2 godine iza njega se obratila. Nije htjela odmah da ne bi ljudi rekli da ga prati u tome, ali obratila se vrlo brzo, jer ona, ono, on se čak i odgađa svoje obraćenje, zato što ima strašno puno obzira prema svojoj ženi, da, ono, da ne bi ona bila uvrijeđena i tako dalje. U svakom slučaju, kroz upoznavanje sa tim ljudima, on je njegove predrasude iz prijašnjeg, jer znamo kako je engleski odgoj prema katoličanstvu, ono, prepun predrasuda, te predrasude su polako spadale. Ne zbog argumenata, nužno, ne zbog djela tih ljudi, jer su ti ljudi ono, živjeli svoju vjeru i djelima je vršili. Kasnije on, to je bilo oko negdje 1920. čini mi se, na poziv lokalnih Židova otišao u Jeruzalem. E to je bio jedan vrlo značajan događaj u njegovom životu. I tu je pisao, napisao je kao putopis o tome i kontemplirao je neke kršćanske istine, Kristov život i tako dalje. I na povratku tu, isto iz Jeruzalema, išao je preko Jadrana i svratio je u Brindisi luku. I ne znam kako se izgovara zapravo. I tu je vidio kip djevice Marije i on je uvijek, čak i kad je bio agnostik, čak i kad je bio anglikanac, uvijek je imao strašnu povezanost sa djevicom Marijom, što je vrlo neobično. Pogotovo za anglikance. Da, i kad je vidio to, sad otprilike na pamet citiram, iz tog trena kada sam se sjetio nje, sjetio bi se katoličke crkve. Kada bi pokušao zaboraviti nju, zaboravio bi katoličku crkvu. I onda je obećao da će, kako bi rekao, umrijeti sebi i kad vrati se nazad u svoju zemlju, da će se krstiti, što je učinio. Krstio ga je baš taj Father O'Connor, koji je bio ogroman utjecaj na njegov život. I od tada je praktički sve što je pisao bilo uvijek nekako povezano sa vjerom. Ne baš sve, ali ono velik dio. To je toliko od njega obilježilo da nije više mogao to izostaviti, tu temu. Mislim da on rekao da se može raspravljati jedino o politici i o religiji. Tako je, društva koje to imaju, ne zna o čemu pričaju. Da. I to bi bilo to. Uz dobru pivu on je to. Tako. Naravno. Ima jedna anegdota, kao pitali ga novinari, on ima ogroman opus, toliko stvari je napisao. I kao, odakle vama inspiracija, šta napravite? Kaj, pa odem u pub i naručim piju. A šta ako ne dođe inspiracija? Ha, naručim još jednu. Da, evo, za one koji bi se htjeli upoznati sa Chestertonovom filozofskom mišlju, koji bi knjigu istaknuo kao najbolje za svojevrsno uvodno razmatranje? Je li to možda knjiga Pravovjerje ili neka druga? Pa to naravno uvijek ovisi o pozadini osobe koja kreće u to. Onaj koji je već prije proučavao filozofiju, koji se zbilja zanima duboko za egzistencijalna pitanja, tome bi definitivno Pravovjerje išlo. Onaj koji je malo više na povijesnu stranu, tome Vječni čovjek. A onaj koji je, ono, nisu mu to interesi. Prosječan čovjek, boli ga briga za te stvari, njemu bi eseje neke preporučio koje se tiču ti svakodnevnih stvari, jer su oni zbilja raznovrsni. A također super se ove Velečasni Brown, odlično, ono, ko voli takvu književnost, fikciju, jako, jako dobro. Da svakog imamo ponešto, znači. Naravno, ono, pravilo čitanja, ako te knjiga ne hrani, ostavi sa strane, tako, valja probat. A koja je tebi njegova knjiga najdraža i zašto? Pa, meni je najdraži njegov roman Kugla i križ. On je kao, kako je Pravovjerje, filozofsko djelo, njegova svojevrsna autobiografija filozofska, tako je Kugla i križ opet ista stvar, samo u književnom obliku. I ne znam, to je također povezano meni sentimentalno radi prijatelja koji me uveo u tu knjigu, ali samo ono što se prenosi, taj Chestertonijanski duh, jer primjerice on je bio raspravljao sa raznim ljudima koji su bili u potpunosti suprotnosti njega, Bernard Shaw, H.G. Wells, da, treba poznata ta skupina. Da, Blatchford i tako dalje. On je s njima raspravljao i nekako je to te iskustva prenio u tu knjigu i tu imaju 2 glavna lika, Turnbull i McKeon, i oni su nekako međusobno raspravljali, žele se pobiti radi svojih argumenata, u smislu
vjeruju zbilja u to, nema ono ti imaš pravo na svoje mišljenje, ja imam pravo na svoje i onda se raziđemo. Tada čovjek ne može doći do istine, treba ući u sukob, treba se biti doslovno, kako bi rekao, poginiti za ono što vjeruješ. Ako ne vjeruješ, onda ako nisi spreman za to poginiti da sve od sebe, onda u biti ni ne vjeruješ u to. Prije je bio taj termin vojujuća crkva, to da. Je danas dosta izbačeno. I eto, njih dvoje se žele u početku pobit, da dokažu svoje, ono doslovno imaju duel mačevanjem, iznose argumente i polako se upoznavaju i kuže da pravi neprijatelj nije jedan među sobom, nego da neprijatelj leži negdje drugdje. Neprijatelj na kraju knjige zapravo Sotona koji razdjeljuje ljude, koji kvari sliku Božju i u ateista i u vjernika, jer svi su oni djeca Božja, kako god okreneš. U svakom slučaju, knjiga je po meni ono esencija, naravno ja došto toga nisam ni pročitao, ono, jer on ima stvarno ogroman opus, ali po meni ta knjiga nekako esencija njegove misli, njegove dovitljivosti, to njegovog paradoksa i njegove težnje za istinom. I zato mi je to najdraža. A koje bi još ovako djelo preporučio za čitanje ovako? Možda još nekoliko? Pa ima Živo čudo, Man Alive, njegova knjiga, koja je isto fantastična, isto je tako ono, roman, vrhunski. Postoji Balada o bijelom konju, njegov najveći doseg poetski koji priča o kraju Alfredu, o biti prenosi borbu nihilističkog poganstva sa kršćanstvom, ono što kršćanstvo donosi. Fantastična stvar. Što ja znam, postoje i ova... Spomenuli smo i pravovjere. Tako je, tamo pravovjere, vječni čovjek, to što smo spomenuli. Postoje njegova politička djela, Outline of Sanity, Utopia of Users, i on, gdje govori o distributizmu i kontra, ne znam, kapitalizma u smislu da je ona industrijski. I ta, evo, stvarno kad ogromano. Tog distributizma, to je zapravo jedna ekonomska alternativa koju je on razvio zajedno sa Hilarijem Belokom, to je bio drugi zapravo isto francusko-engleski povjesničar, smatrao ga najvećim zapravo povjesničarem katoličkim 19. i 20. stoljeća. Koje su temeljne karakteristike te doktrine distributizma i kakva je stajališta Chesterton zauzima u odnosu na socijalizam i kapitalizam? Ovako, dakle, Chesterton uvijek pripisivao Beloku da je on prvi iznjedrio tu ideju, da su svi oni njegovi sljedbenici, a zapravo je sam doprinio to ideju strašno. Kaže, problem socijalista je da želi zabraniti džeparenje tako da zabrani džepove, a problem kapitalista, to jest ono takvih monopolista, nije u tome što ih ima previše, nego što ih ima premalo, što je svo to bogatstvo u šačici ljudi. Da bi razumijeli u biti distributizam, teško je reći u kratkim crtama, to možemo sam jedan podcast o tome napraviti, jer to je zbilja ogromna tema, kao i svaka ekonomska grana, to je zbilja ozbiljna stvar i pokriva mnoga područja. Ali sad da se samo malo bolje razumije, bitno je shvatiti i povijesnu pozadinu, a to je dakle industrijska revolucija u Engleskoj, raseljavanje sela i ljudi dolaze u grad, žive u slamovima, imaju apsolutno nikakve plaće, radnici nemaju nikakvih prava. I dakle, žive da rade da bi živjeli. I da, prvobitna akumulacija kapitala zapravo. Tako je. I to stvara grozne uvjete. I onda se s druge strane javljaju socijalisti kao jedina alternativa. I ti da bi rekao da si human, nemaš ništa drugo biti nego socijalist. A to opet vodi u neke svoje grozote. Koje naravno, Belok, primjerice, fantastično predvidio kamo to sve vodi. On je ono... prije revolucije, nego prije što je sve to došlo do komunističkog klanja, on je sve to rekao gdje će to konačno završiti, jer takva filozofija samo može u to završiti. I Chesterton također, znali su kamo to sve vodi. I onda, šta se desilo? U to vrijeme, Papa Lav 13. je izdao encikliku, malo ranije to je izdao zapravo, izdao encikliku Rerum Novarum, u kojoj se bavi radničkim pitanjima. I kroz to su u biti i Beloke Chesterton i mnogi drugi naravno pokušali to primijeniti na englesku ekonomiju. I šta to u biti, šta ona govori? Da je imanje vlasništva... sposobnost stvaranja proizvoda i imanja sredstava proizvodnje. Evo, na primjer, baš sam nedavno pročitao neki stari zapis iz njihovog nekog sastanka da kao prijedlog bilo bi super kad bi radnici imali pristup električnoj struji, što
ono, nama sad nepojmljivo, ali oni nisu tad ni to imali. Danas svaka radiona to ima i može i čovjek nešto sebi napravi, oni nisu ni to imali jer to su imali samo tvornice. U biti šta se htjelo kazati? Nije se htjelo kazati da svaki čovjek treba biti seljak, odvojit se na selu i biti u potpunosti neovisan od države. Htjelo se samo kazati da treba postojati određena neovisnost od strane pojedinca, jer tako čovjek je... ne može biti ucijenjen od strane neke vanjske sile. Afirmira se njegovo dostojanstvo na taj način. Tako je. Evo, na primjer, pogledajmo našu situaciju što je bilo prije. Prije što smo mogli izaći van Hrvatske u Europsku uniju i tako dalje. Ti si nešto radio, bila je plaća nikakva i kažu, ako ti nećeš ima ko hoće, čao. Sad više to ne provodi. Sad više to nema, sad povećavaju plaće i tako dalje, tako bliže. I tako je i tu bilo. A da sam ja, na primjer, imao komad zemlje u kojem mogu, ne znam, neću ja sad od toga živjeti, ali mogu uzgojiti malo kumpira, imam neku kozu, ono, karikiram. Dodatak. Hoću kazati, ja mogu kazati, ma ko tebe šljivi, ja ne. Imam neku pozadinu i ne mogu biti ucijenjen od strane svog poslodavca. I time nekako se stvara pravednije društvo, gdje čovjek ne može biti instantno izgladnjen radi neke nepravde i radi neke potlačenosti. I samo to govori da čovjek treba biti neovisni, da ne može ne treba kriviti državu za ništa, nego da razvija sebe i da na šta manje opterećenje državi, da uživa u plodovima rada svojih ruku i da u konačnici da se posveti u potpunosti svoje obitelji, jer to je glavni centar, glavno središte ideje distributizma. Kapitalizam govori ljudskim ono, potencijalima, o radnoj snazi, ali to je opet dehumanizirajuće. Promatra se na ljude kao puka sredstva dostizanja nečega, a distributizam govori o dostojanstvu. Naravno, eto, to je bilo sve u to vrijeme tog teškog industrijskog potlačivanja. To je dostala jedna humanizacija kapitalizma. Tako je. Kasnije se to tržište oslobodilo kroz Margaret Thatcher u Engleskoj i tako dalje, tako bliže. Ljudi su mogli imati neka vlasništva, mogli su nešto uštediti, mogli su nešto razvijati i danas je malo bolja situacija, malo bolja. Mislim, čak i nekim stvarima puno bolja, ali središte, ono čega danas možemo učiti je obitelj. Šta je danas, primjerice, užasno zanemara. Znači, obitelj kao središnja jedinica društva, šta distributizam apsolutno naglašava, a sve ostale opcije ne. Možemo se osvrnuti na još neke pojave koje se tada javljaju na društveno-političkom obzoru u Europi. Pa evo, zanimljivo da je Chesterton kritizirao i ondašnje feminističke pokrete. Da. Je li bio žena mrzac ili... Oni, pošto on je bio, redovito su ga pozivale feministkinje na svoje skupove da govori, jer bilo je raznih frakcija među tim feministkinjama, među sufražetkinjama. I bila neka čudna ideja da ako žena želi biti moćna, da mora postati kao muškarac, da mora preuzeti te osobine. I kako bi to rekao... Muškarac je savršeno superioran ženi u tome što je muškarac, a žena je savršeno superiorna muškarcu u tome što je žena. I neće niko postati jednakiji niti bolji ako preuzme osobnosti onoga drugoga. Treba svak razviti ono što jest. Da, treba razviti ono u čemu, kako bi rekao, od tvojih karakteristika. Darove koje je Bog dao. Ako žena hoće raditi na baušteli, ma ko joj brani, ali nekako da. Nije baš ono... u biti što je govorio da ne može žena neće postići što je on njima savjetovao, žena neće postići nikakvu snagu, nikakvo dostojanstvo ako se trudi biti kao muškarac. Također, ono protiv čega se još više i najviše borio je ta neka to neko krivo shvaćanje koje su neke sufražetkinje koje su pod teškom ideologijom bile uništavanja domaćinstava, da je domaćinstvo nešto ropsko, jer i ono da čovjek tu ne može doseći svoju hurnac i tako dalje, tako bliže. I onda on kaže kako može biti velika stvar raditi u školi i stotinu djece poučavati o, ne znam, Pitagorinom poučku, a mala stvar i zanemariva stvar vlastito dijete učiti o cijelom svemiru. Kako to može biti ono, takav sraz? I isto tako, mnoge žene nisu se uopće htjele baviti politikom. A tih nekoliko sufražetkinja su to gurale. I on je govorio tako, zašto to je njihova sloboda ako se ne žele baviti time. Ono, da ostanu kod kuće, ako to žele, naravno. Isto tako, ta neka miskoncepcija da dignu se žene, nama niko neće diktirati i onda sjednu za tipkači stol. Ono, mislim, vrlo, vrlo...
kako bi rekao, apsurdno. Apsurdno, da. Nema druge riječi. Evo, bismo spominjali i eugeniku. Chesterton je 1922. znači objavio i knjigu o tome pod naslovom Eugenika i druga zla. To je zapravo, rekli smo, vrijeme kada su eugeničke ideje imale mnogo pristaša u Europi. Zašto je Chesterton, još malo da dopuniš, zašto je smatrao eugeniku zlom? U vrijeme, naravno, kada je to na neki način bio mainstream. Pa, smatrao je eugeniku zlom iz istog razloga zašto bi svaki normalan čovjek bio ono, protiv toga i smatrao je zlom. Ali tada to, nažalost, nije bilo tako. Ljudi su to često podupirali u intelektualnim krugovima. U intelektualnim, da. Ali ako zađeš na jednu farmu, u jedan pub, na plac, ljudi baš i nisu to podupirali. Jer ti su ljudi bili bliži zdravom razumu nego da, uvaženi znanstvenici da, koji žive u svom svijetu. Dakle, on je znao kako će to voditi. On je naprimjer tu knjigu pisao, taman kad isto to se počelo pojavljavanje, 10 godina pisao, zato što je baš pratio kako se to polako razvijalo. I dakle, knjiga zbilja zrela. Malo je teška, ali je zrela i isplati je se čitat. Znači, di to vodi? Kad neki ljudi koji imaju vlast odlučiti o životu drugih, na temelju vlastitih kriterija o tome šta je život, kako su oni to postavili, kamo to samo može odvesti? Ne znam, u Americi su crnce i ljude iz Latinske Amerike prisilno sterilizirali, ono, zato što ne ispunjavaju njihove, ajmo reći, kriterije ljudskosti. Da. U Njemačkoj ne mora ni govoriti Hitlerovo šta je bilo sa Židovima koji su sustavno istrebljivani. A danas, eto, naravno, gdje eugenika vodi, isto tako, neki koji odlučuju o tome šta je zadovoljavajuća forma života, ubijaju nerođenu djecu. Danas je to malo subtilnije nego... Tako je. Eugenika nikad nije zapravo nestala, ona je samo promijenila oblik, a promijenila se u ono što je Ivan Pavo II. Nazvao kultura smrti. Da. Eto pa, preporučamo i čitanje te knjige, kako bi razumjeli neke moderne pojave. Chesterton je napisao i velik broj pjesama. Vjerojatno se vodeći ono mišlju iz pravovjera da pjesnik žudi za uzvišenjem i širenjem, odnosno za svijetom u kojem će se moći protegnuti. Kako su bili njegovi pogledi na pjesništvo, odnosno na poeziju? Poezija je jedan poseban izričaj duše koji je, često se obilato time koristio, ja napisao par tisuća pjesama, ono, to naravno može biti nešto bezvezno, ali su stvarno dobre. Baš se vidi da u svakoj iskrenosti i čežnja za donošenjem istine i prikazivanjem njegovih misli. Naravno, tu se kao i distributizmu može stvarno puno pričati. Ali nekako vam zaokružiti to, zapisao sam od Ivana Gorana Kovačića, jer znači poezija doći. Ivan Goran Kovačić napisao jednu pjesmu pjesniku. Kaže, pjesniče, ti si postavljen ispred ljudi, da svjetliš svima, da primjer daješ svakom, da dobar čovjek na tvoju riječ se budi, da svjetlo tvoje na crnim sjaji mrakom. Pjesniče, čuvaj od Boga sveti zalog i pjesmom svojom rasprši ljudske tmine. Pjevaj za vječno dobro čovjeka palog i pjesme svoje podigni u visine. Onome kome je možda teško shvatiti pjesnički izričaj, ukratko to kaže o Chestertonu da je na poeziju gledao kao na jedan dar kojim oplemenjujemo ljude oko sebe i pozivamo ih na kreposti i na višu istinu i u biti njom slavimo Boga. Ono. I to je zbilja ukratko to, a sad mogu govoriti... A možemo li govoriti o postojanju Chestertonove filozofije kao neke možda doktrine? Pa ovako, teško da možemo to nazvati njegovom izričitom, da on nešto iznjedrio. On je otkrio ono staro, on baš u pravjeru piše da mislio da je otkrio novu vjeru, novu filozofiju, onda je skužio da je katolička crkva već to... Da. On zato uzima ono kao sliku čovjeku koji je okružio svijetom da bi se vratio doma u pravovjeru. Ne znam, mnogi samoprozvani mislioci i filozofi koji se trude stvarati svoje filozofije kao da čovjek uopće može ono posjedovati istinu, zablude, uzmu jedan dio i ta istina poludi, jer zato što ne traže istinu kao samo, ono univerzalno, nego ravnaju istinu prema nekoj svojoj filozofiji. Kako bi rekao, iskren čovjek
svoju filozofiju će ravnat prema istini, a neće istinu sakati radi svoje filozofije. I onda je Chesterton samo tražio, bio je, je strašno istinoljubiv i tražio je ono što jest. I tako je polako došao do nekih temeljnih istina i kako, ne znam, trebamo uzest njegovu filozofiju, što je u biti filozofija koja je ono od početka katoličke crkve, je poniznost, zahvalnost i čuđenje, udivljenje. Poniznost koja je preduvjet za svaku drugu krepost i iz te poniznosti proističe zahvalnost, jer znaš ono da praktički ništa ne zaslužuješ i da je sve oko nas dar i da je zbilja privilegija biti živ uopće. I onda te dvije stvari vode prema čuđenju stvarima koje nas okružuju. Ne znam, sam pada na pamet, Tolkien je moga stati ispred nekog stabla i satima ga gledat, pričat priču u sebi. Da, znači, taj... ljudsko stvorenje, a i u prirodi je veliko čudo. Ljudi to često uzimaju zdravo za glavu. Točno to. I kroz to čovjek dobija u biti neke nove oči. Ima neka njegova isto izreka kao, mi zapravo nikad nismo izišli iz raja, samo su se naše oči promijenile. A kroz poniznost i zahvalnost i to čuđenje, možemo ponovo otkriti divotu ovog svijeta kojeg nam je Bog dao. Chesterton je, poznato je, dosta je volio polemizirati. I zanimljiva je, barem meni, njegova misao da ako sa vođakom raspravljate, da je iznimno vjerojatno da ćete izvući kraći kralj, jer u mnogo slučajeva njegov um radi brže, upravo zato jer ga ne usporavaju stvari koje idu zajedno sa dobrom prosudbom. Dakle, on je dodao da njega ne umeta ni smisao za humor ili milosrđe ili jednostavno iskustvene činjenice. I on je tim više logičan što je izgubio određene zdravorazumske osjećaje. To je meni ovako jedna zanimljiva misao iz pravovjerja. Kako ti gledaš na Chestertona kao polemičara? Koliko je on svojim pisanjem bistrio pojave i djelovao kao glas zdravog razuma? Mi smo čuli da jest. Da, eto, u njegovom dobu baš, eto kao što smo rekli, bili su ti razni drugi protumislioci koji su, evo ne znam, Bernard Shaw je strašno zagovarao ideju eugenike, što je ono nezanimljivo, to se naravno ne spominje danas. Blatchford je bio, on je bio stari ratni veteran pa je postao komunist i tako dalje. I ono, bilo je raznih ljudi s kojima se raspravljao, i Bernard Russell i bili i neki američki, zaboravio sam imena. Strašno je volio raspravljati i polemizirati. Njemu je to, Belloc ga opisuje kao da uzme ono rapir i pleše sa njime svojim argumentima. I neki drugi biograf, na primjer, kaže da nikad nije zamahivao da rani, nego onako da parira samo, jer strašno je volio svoje protivnike. On je shvaćao da, eto, kao u onoj knjizi Kugla je križ, nisu oni pravi protivnici, nego da je neko drugi, reći smo rekli ko. Da. I onda je mogao s njima raspravljati nonšalantno. Postoje samo jedna osoba s kojom on odbija raspravu, Aleister Crowley. Sotonist. I zato što je on znao da ta osoba je već odredila svoje. Ona da nema smisla. Da, tako je, nema smisla s njom. Zato, evo, ima jedna dobra stvar, kroz proučavanje njegovih rasprava što sam izveo, tri principa, zapravo, ne ćemo nazvati principe, nego nekakav slijed, što možemo izvući iz njega, što možemo naučiti. On je definitivno bistrio pojmove i pojave u njegovom dobu i on je bio vrlo osvježavajuć mislioc. I njegovi svi ti protivnici su ga jako voljeli, nisu se slagali s njim, ali su ga jako, jako voljeli. Da, prijateljevali su s njime cijeli njihov život. H.G. Wells je, na primjer, rekao, ako ikad dođem u raj, to će biti, ako raj postoji, naravno, kaže, to će biti kroz intervenciju Chestertona. I to govori u biti da jedan ono, ajmo reći, zadrti ateist toliko voli, prepozna njegovu iskrenost i njegovu poniznost. E sad, zašto sam spomenuo ovo odbijanje rasprave? Zato što isto tako i taj luđak, taj njegov uski krug razmišljanja iz kojeg ne može istupiti, taj uvjet je istinoljubivost. Ako nema osoba istinoljubivosti, bolje se maknuti od nje jer nema smisla. Dakle, hoće samo ispast u pravu. Tako je. Isto tako, sposobnost, što često nam možemo naučiti, što nama strašno manjka u ovom dobu, sposobnost saslušavanja protivnika. Ako imaš jači aplauz, ne znači da si ti pobijedio. To možeš, pogledaj, jer molim te... Jer imaš više lajkova na Facebooku. Mislim, pogledaj, na primjer, rasprave Dawkinsa i njegovih, ne znam, John Lennoxa, na primjer. Vidiš da misli, ako je on bio bezobrazan i, ne znam, pljunuo mu u lice, da on sad pobjedio. Nije ništa napravio time.
On jednostavno nije sposoban saslušat svog protivnika i uzeti njegove argumente u obzir. I onda ga, zato što ti, kako bi rekao, ako ga saslušaš, znači da ga smatraš čovjekom. Znači da ga ne pljuješ i ne omalažavaš. I čak ima svoje dostojanstvo. Tako je, tako, poštuješ njegovo dostojanstvo. Ne moraš se slagati s njima, poštuješ njegovo dostojanstvo. I dakle, ta neko sposobnost saslušavanja protivnika je nešto što zbilja nama manjka i što od njega možemo naučiti. I možda za kraj, za onoga koji raspravlja, znači onaj koji na primjer pozicije vjere raspravlja, može raspraviti ne znam koja, ali ovo je iz pozicije vjere, znanje da Bog obraća ljude, a ne mi. I to ti, naravno, on je to uvijek znao, to je na primjer to baš citat iz njegovog Veličasnog Browna, baš radi toga on je mogao raspravljati se veselo, jer nije to shvaćao preuzetno. Ja moram sad njega tu učepiti i to je to. Nije znači, bio zelotski. Ali... Tako, znači uvijek imao taj dobar duh i svi su voljeli s njime raspravljati. Da, inače zanimljivo, često on je branio na neki način katoličanstvo i prije nego što je postao uopće katolik. Da. Može li se uopće možda u nekoliko crta prikazati koji su bili osnovni Chestertonovi argumenti u apologetici katoličanstva? On je rekao da crkva upravo zato što se bavi sa, ili to možda bilo kreka više, ne znam, toliko se njih dvoje miješaju, da se bavi, upravo zato što se bavi sa toliko mnogo stvari, da je napadana sa svih strana. Da je rekao, to je vječna mržnja prema katoličkoj crkvi, to je bilo uvijek isticao. Svaki štap je dovoljno dobar da može se s njom, po njoj udarati. Ako bi sad nešto izdvojio, a toga stvarno ima, jer to su ono tisuće stranica koje, kako bi kazao, ono, svaki segment uzima baš pošteno, ima strašno intelektualno poštenje, uzima svaki segment i polako ga rezucka i dolosi negdje. E sad, šta je, ako treba ovako negdje ono izbaciti, neki, ne znam, kaže, katolička crkva je jedina stvar koja spriječava čovjeka od ponižavajućeg rodstva, da bude dijete svog vremena. Šta hoće reći, ako imaš vječne istine pored sebe, tvoj moral ne ovisi o raspoloženju, o ne znam, o boci vina koju si popio, pa se odjednom promijenilo sve. Znači, jedan fiksni moralni sustav. Ili, ne znam, katolička crkva je jedina dovoljno univerzalna da sadrži sve vrste ljudi, pa čak i one bogate. Ono. ne znam, katolička crkva je jedini veliki pokušaj mijenjanja svijeta iznutra, kroz promjene čovjekovog srca i obraćenja, a ne kroz vanjske zakone. I eto što pada mi na pamet, ima taj esej u obnovi gdje, koje broj bija, poganstvo čini mi se. Ne, nije. Dobro, bavi se poganstvom tu, a govori kao da je kršćanstvo iznjedrilo tri kreposti, tri bogoslovne kreposti, vjeru, nadu i milosrdnu ljubav, ono, karitas. I to je bilo nešto novo tom svijetu koji je bio strašno beznadan. Nisu se ljudi obraćali jer su bili prisiljeni obratiti se, nego zato što je kršćanstvo donijelo rješenja na goruće probleme, baš na to beznađe koje je strašno vladalo rimskim carstvom. Prije pojave Isusa Krista, kao što piše Thomas Woodsi, je bilo zapravo normalno ubiti čovjeka. Znači kada Isus držao onaj govor na gori, to nije baš nalazilo na... Jednostavno su bile takve okolnosti da taj govor je bio zapravo revolucija na našim riječima. Da, apsolutno, apsolutno. Sve njima padalo na tvrde uši. Tvrde uši, da. Tvrda besjeda. Živimo evo u vremenu, možemo nazvati, detradicionalizacije, pa čak i mržnje jedne, barem po meni, i prema kulturi, i prema tradiciji, i prema povijesti. Posebno na razini današnjeg zapadnog svijeta. Kako je bilo Chestertonovo gledište prema tradiciji? Ako se ne varam, napisao na jednom mjestu da je tradicija zapravo demokracija mrtvih. Da, je glas naših predaka u ovom svijetu. A ako, kako bih rekao, ima jedan Chestertonov esej koji govori o ogradi koju su neki ljudi htjeli srušiti. I zašto bi oni to, govori kao, zašto bi to srušili? On pita pitanje, ako ne znate svrhu, može biti bilo što. Vi ne znate svrhu toga i vi je želite srušiti i ne znam, izgraditi nešto novo. U biti hoće kazati, ako ne znaš svrhu nečega od prije, ne možeš kazati to je staro, ne znam, zaostalo i tako, i jednostavno ići dalje. Ako ne znaš svrhu, ono, ne znaš.
moraš ovi saznat i tek onda, kaže to se, ću ti možda dopustiti da je uništiš, da je srušiš. Tako je i što se tiče stvari iz naše tradicije. Ne znam, govorimo o tradicionalnim vrijednostima, ali ne valja tako govoriti. Tradicionalne vrijednosti ne postoje. Ne postoje tradicionalne vrijednosti, ne postoje napredne vrijednosti, postoje samo vrijednosti. Ne znam, ako kažemo tradicionalno, to može biti relativno. Neki novoobraćeni kanibalski otok, njemu je kanibalizam tradicija, što ne znači nužno da je dobro. Znači, postoje samo vrijednosti. I mislim, naravno, mi koristimo taj izraz tradicionalno radi lakšeg izgovora, radi lakšeg razumijevanja i sve to. Ali ono što hoću kazati je, često sam mislio da treba očuvati dobro i istinito. Treba čuvati vječne vrijednosti. I naravno, biti uvijek otvoren prema novim stvarima koje nadopunjavaju to staro. I to je njegovi tradicije. Znači, nismo čuvari pepela, nego čuvari plamena, a moram kazati tu frazu. Da. Evo, živimo u vremenu velikih iseljavanja iz Hrvatske, gdje su često uzroci vezani uz činjenicu da se ljudima, nažalost, to je teška kvalifikacija, ali u Hrvatskoj im se počelo sve gaditi. Evo, kad razmišljam o tom fenomenu, često se prisjetim Chestertonovih rečenica koje ću sada pročitati. Moje prihvaćanje svijeta nije optimizam, ono je više nalik patriotizmu. To je stvar temeljne odanosti. Život nije zgrada za iznajmljivanje soba u Brightonu koju ćemo napustiti zato što je jadna. To je tvrđava našeg roda sa stjegom koji vjori na kuli i što je jadnija, to je važnije da ne napustimo. Nije problem u tome što je ovaj svijet odviše žalostan da bi ga se voljelo ili odviše radostan da ga se ne bi voljelo. Problem je u tome da kada zaista nešto volite, onda je njegova radost razlog da ga volite, a njegova tuga razlog da ga još više volite. Sva optimistična razmišljanja i sva pesimistična razmišljanja o Engleskoj jednako su valjani razlozi da se bude engleski patriot. Slično tome, optimizam i pesimizam su jednako valjani razlozi da se bude kozmički patriot. Evo, koliko smo mi danas u Hrvatskoj daleko od ovakvog jednog razmišljenja? O tome je vrlo teško suditi, zato što doslovno svaki čovjek koji je otišao van, napustio, i razlog njegovog ogorčenja mogu biti drugačiji. Ne možemo to pod nešto generalno uzeti. Bilo je tu zbilja, ajmo reći, domoljubnih ljudi koji nisu mogli doći do nikakvog izražaja i ubijaju ih jednostavno. Sustav. I kako bi rekao, ima jedan, ne znam koji je to esej, kao govori, demokracija je ono pod prije bila da su vječali ispod stabla, zato što si moga onoga koji je obećano nije izvršio isti tren i objesiti. Ona kaže, tragično je razmišljati koliko danas malo političara visi. Ono, ovi... Mi ne to ne zazivamo, naravno. Ma to se zeza. Da. Ovi, oće tim, namo reći, neobuzdanim primjerom, tim pretjerivanjem pokazati da treba, ne možemo biti, znači, ne možemo se čuditi zašto su ljudi razočarani, jer dosta što je obećano nije ispunjeno. Ali možda malo fali više ljubavi, malo više hrabrosti. Da, više toga apsolutno, eto to se dobro reka, hrabrost. Ljudima fali hrabrosti da... Čak i možda lude hrabrosti, da idemo baš protiv onda ovoga sustava. Točno to, je. I ja mislim da je najveće oružje općenito neprijatelja da ti povjeruješ da nema ništa smisla, da se nema smisla boriti. Da se ništa ne može promijeniti. Tako je, i to je ono najveća pobjeda. S duhovne strane, to je pobjeda đavla. Sa, ne znam, političke, vamo reći fizičke strane, pobjeda je one loše strane. Znači, to je pojam, to je ono u psihološkom ratovanju, ta demoraliziranost. Tu se, na tome se tu pobjeđuje. To je još od Sun Tzu-a, pa nadalje, to su stare trikovi. I jednostavno, koliko god se stvari učinile beznadne, i tu je primjerice ta krepost kršćanske nade, što je to prije nije postojalo, tek kad se stvari čine beznadne, ti se moraš nadat, jer onda to da postaje to krepost. I tada ćeš kroz tu vatru. Tu se vidi vjera. Da, tu ćeš, proćeš kroz tu vatru baš zato što je, ono, ne volim Churchilla, ima jednu dobru izreku, kao ako ideš kroz pakao, nastavi ići, ono, samo idi dalje. Tako i što se tiče naše situacije, dosta se ljudi razočarani i ogorčeni, ja ih stvarno razumijem, ali ne valja odustajat, tako ćeš od svega odustat. Isto to je ono recimo za brak, svadit ćete se 100 puta, ali ako odustaneš, sve propada, moraš ići, moraš dati sve od sebe, ti nisi tu bez razloga, to je ono što često on govori, ti si ono, tu si, s razlogom si
tu, baš u ovom vremenu, moraš odlučiti što ti je s onim vremenom koji ti je dano. Možeš jadikovat, možeš od toga nešto dobro napraviti. Ja znam, lako je o tome govoriti sve i to treba, u primjeru to puno teže, zapravo u praksi, pardon. Ali ipak, princip je taj da treba se boriti, baš zato što je stanje nikakvo, baš zato što nas tuku sa svih strana, treba stajati čvrsto i sjetiti se i onih naših predaka, na primjer, koji su bili još gorim situacijama i borili se. I kao što je rekao već spomenuti Churchill, nemojte nikada, nikada odustati. Da. Kao što bismo trebali gajiti istinsko žaljenje prema prosjacima i siromasima, jer su materijalni beskućnici, jednako bismo tako trebali žaliti one koji su moralni beskućnici, te one koji pate od filozofske gladi, jednako smrtne kao i fizičke. Upravo sam pročitao još jednu Chestertonovu misao. Danas, rekao bih, još više nego u razdoblju kad je on živio, usred te poplave relativizma, imamo sve veći broj moralnih beskućnika. Možemo li zamisliti kako bi Chesterton opisivao današnje stanje Zapada? Pa eto, kao što sam rekao, mnoge stvari već predvidio. Ono, kada ga čitamo danas, kao da je on to jučera napisao, za jučerašnje novine. Evo, samo jedan primjer, on je bio, ne znam sad točan citat, rekao je da iduća velika hereza će biti seksualne prirode. I ne znam koliko je prošlo od njegovih možda 40 godina, seksualna revolucija i šta danas imamo, to ne moram ni govoriti. On je bio svjestan zla, on je dosta ovako, kada se čita, ono, na izgled pozitivan, optimističan tip, i je, ono, ali ne znači da nije bio svjestan zla koje dolazi i stvari koje će nastupiti. Misteri zla. Da, i bio jako svjestan toga i nastoja je dati rješenja. Mi danas imamo dosta rješenja za njegove stvari, problem što ljudi to nisu slušali radi određenih ideoloških opredjeljenja, ali mi ta rješenja i danas imamo. Samo treba ih tražiti. Treba se vratiti starim i propušanim izvorima. Tako je, tako je. A idemo se još malo baviti zamišljenjima. Kako bi možda po tebi Chesterton komentirao današnju situaciju u katoličkoj crkvi? Je li kao ondan anglikanska crkva, danas katolička crkva možda malo ipak previše se otvorila svijetu, što rezultira i ne baš dobrim pojavama po katoličku vjeru? Znamo da je Pavao VI govorio o Satoninom dimu koji je prodro u katoličku crkvu. To je, kako bih rekao, svako doba ima svoje probleme. I crkva šta god radila, uvijek će biti onih oprečnih. Evo, ne znam, ako kažeš, jeste možda previše otvorila, vjerojatno misliš na drugi Vatikanski. Da. Ne znam, kad se čitaju dokumenti, nema ničeg protivno crkvenim ocima i naučiteljima. Možda već i prva interpretacija kasnije. Tako je, tako je. I zato su, na primjer, Ratzinger u to vrijeme, von Baltasar, Henri de Lubac i ostali su pokrenili razne, ne znam, su časopise pokrenili, a svakom slučaju pokrenili su se da se ta tumačenja isprave. Jer mnogi su to na svoju ruku, ne znam, stari oltari su uništavani i tako da, što je apsurdno. To se u duhu koncila to može. Ako se to prati, stvarno taj duh, nema nikakvih problema. I ta otvorenost nema problema, jer crkva je u biti trgovac koji traži način kako donijeti Krista ljudima. On je dovitljivi trgovac. I sad, jedno vrijeme zahtijeva dobra, nešto drugo. Isus je trgovac izbacio iz hrama. Da. sad si me uvatio. Ali se slažem s time da je crkva jednostavno mora ići u korak s vremenom i koristiti neka moderna, recimo, sredstva kako bi došla do vjernika. Ne može se zatvarati na neki način danas u katakombe. Ali ipak po meni je možda ipak malo predaleko se otišlo u tom otvaranju. Neke stvari idu predaleko, ali uvijek postoje oni koji su oprečni tome. I dobro je da postoje jedna i druga struja, jer tada oni jedni druge izbalansiraju. Eto, ne znam, kažeš, Isus je tu rekao da, i on je izbacio trgovce iz hrama, ali on je ovo što sam ja sad rekao da je crkva, da čovjek tu treba biti trgovac, da on je to isto, koliko znam, rekao. I svako doba ima svoje prohtjeve. Kad je, ne znam, naš ono, jedan mršavi papa, jedan debeli papa. I kad su crkvu prozivali, ne znam, da je kad su bila sva ona renesansna, sve ove slike, oni su je prozivali da je razvratnica. Kad je bilo strogo, prozivala se puritanistička. Znači, uvijek ovisi od čovjekove percepciji, ono, gdje, iz kojeg kuta promatra, ali uvijek će mu biti kriva. Uvijek postoji ta mržnja prema katoličkoj crkvi, koju je baš Pelop naglašavao. To je ta vječna mržnja. I evo,
to što si rekao, ne možemo biti u katakombama. Bilo je vrijeme za katakombe i možda opet i dođe, ali sad je vrijeme, sad je vrijeme za nešto ono drugo. Evo, ne znam, se govoriš, bilo je raznih ono, tumačenja, protutumačenja. Ako pogledamo isto prijašnja vremena, ne živimo mi u nekim naročitim vremenima. Mislim, svaka generacija misli da su njegova vremena posljednja vremena i najgora od svih prije. Ali bilo je strašnih vremena u prošlosti kršćanstva i puno težih. Prvim stoljećima. Da, pogledamo svetog Atanazija i ove arijanske krivovjerce. Da, on spriječio, zapravo, sam papa je tada podlegao Liberije tome. I da ga Atanazija ispravio. Da. I on je sproveo sekularizam da se svjetovne vlasti, car ne može miješati u crkvena pitanja. Da. Znači, tip je ono, ne za ovoga, bez razloga veliki. Ono. Tu se postavlja temelji tog zapadnog kršćanstva, jer imamo naravno u istočnoj tradiciji više taj cezaropapizam, dakle miješanje crkve i države. Mm. U svakom slučaju, i ne znam, u reformaciji kada Ignacije Lojolski bija i za vrijeme katarskog krivovjera Sveti Domenik, uvijek su postojale te oprečne. Svjetljenici. Da, kogod ljudi je otpalo i krenulo neka kriva tumačenja, uvijek su postojali ti tipovi koji će se uzdignuti. E sad, na nama je, čovjek treba biti pošten, i to je ono će sertonijanski, shvatiti da ne možeš sve znati. Mi možemo nagađati, izmišljati teorije šta se događa iza zidina vatikanskih, kao, ne znam, Bešker i Tomašević. Možemo tako, ne znam, kupiti neke bodove i tako bliže, ali treba biti pošten kazan, mi ne možemo znati. O nekim stvarima će povijest suditi. Mi samo možemo, ako ne želimo biti vjerni papi, kome ćemo biti vjerni. I tu treba pratiti taj njegov duh vjere. Upravo kao što smo rekli da je država, ajmo reći, znakažena i izmučena, i baš zato što je izmučena i jadna treba još više voliti cijen, tako i crkva, ista priča. Da, naravno, i povijest je bilo i dobrih i manje dobrih papa, uvijek ovisi od pojedinca do pojedinca. Evo, smo pri kraju razgovora, u Hrvatskoj od koje godine, ne znam od koje godine, djeluje i klub ljubitelja Chestertona. Možeš nam malo reći o sadašnjim aktivnostima ovoga kluba? To je zapravo hrvatski chestertonijanski klub. Pa on je već koliko je, a je li prošlo negdje 5 godina od kad se osnovao, ali tek pod zadnje 2 godine, 2,5 skoro 3, to ozbiljno je krenilo. Organizirao se Chest Fest, prvi prije, a je li? 2 godine. 2 godine, je, tako je, tako je. Da su one majice tiskali. Tako je, tako je. Čegevarske, čestitanske. Dakle, tu smo pozvali Dale'a Elkesta, koji je, hajmo reći, ono, broj jedan što se tiče chestertonijanaca u svijetu. Čovjek je iz Amerike došao i imali smo druge uvažene goste. Jednu u hrvatskoj konačnici, Džeba, da, a mislim, Džeba je jedan organizator. Da, Bolšec, ako se ne znam. Tako je, Nikola Bolšec, on je napravio lavovski posao što se tiče svega toga, ono, to je nevjerovatno, on je sad trenutni predsjednik. I također što se organizira, bio je i drugi Chest Fest i sad ćemo organizirati treći. Hoće li biti nekih novina kao majci? Naravno, naravno. Pripremate li nešto? Naravno, naravno. Uvijek, svake godine nešto novo. I bit će dobri gosti, doće Joseph Pierce, Joe Grabowski, doće naši prijatelji iz Italije koji imaju... To su jaka imena. Da, ima ono, ti Italijani imaju praktički Benedict Option zajednicu. Koja živi taj distributistički način života, što je ono uvijek dobro čuti nešto iz prakse tu, i mnogi drugi gosti će naravno doći. E, što ja znam, redovito se ljudi nalaze, sad smo otvorili web stranicu, stvarno pokušava se Chesterton što više promovirati, i eto, i Nikola i Ivo rade tu famozan posao. Ono. A evo, ne znam, hoćeš li otkriti, hoćeš li ti možda u budućnosti imati neki projekt vezan s Chestertona ili još nećemo o tome? Pa evo, do sad sam prevodio njegove eseje, što je bilo onako početno. Preveo sam neke njegove poezije, što je iz vlastite, sve to iz vlastite ljubavi. Nisam nikakvi profesionalac, ja sam amater, teški, ali... Možda radi neki... Malo previše sam kritičan. A ispadne valjda nešto dobro baš zato što to volim. I eto sad za ovom posljednjem broju obnove izašao rad, biografski, kratki o njemu, kojim sam posvetio dosta pažnje i smatram... Može mogu biti temelj neke knjige? Nadam se tome jednog dana zbilja i počeo sam raditi na tome, okupljati literaturu i imam kostur, trebam dati meso. Eto, treba meso, da.
Eto, možemo na kraju zaključiti kako je Chesterton i danas iznimno aktualan i da bismo ga možda trebali više čitati ako želimo zdravorazumski prosuđivati neke političke, vjerske i društvene fenomene. Evo, nadamo se da smo one koji nisu bili upoznati sa Chestertonom barem malo zaintrigirali sa njegovim likom i djelom. Ivane, evo, hvala ti na gostovanju u podcastu Geopolitički objektiv. Hvala slušateljima na pozornosti, pratite i dalje podcast, preplatite se, dijelite sadržaj, pratite ga i na Mixcloudu, audio platformi. Evo, srdačan pozdrav, čujemo se kroz tjedan dana.